Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Točno je 4 mjeseca prošlo od ubojstva 20-godišnje studentice Mihaele Berak, koju je u Osijeku 20. rujna prošle godine hicem iz pištolja upucao policajac Marko Smažil. Iz Udruge za ženska ljudska prava i razvoj demokracije, čiji su se članovi u znak prosvjeda okupili na još jednoj kavi za ženska prava, zatražili su odgovore na, kako kažu, niz neodgovorenih pitanja vezano za ovaj slučaj. Pozvali su i ministra Davora Božinovića da se očituje o cijelom događaju. Već su 4 mjeseca prošla od ubojstva osječke studentice Mihaele Beraka, odgovora iz policije i nadležnih institucija o okolnostima tog tragičnog događaja i dalje nema, upozorava iz Udruge za ženska ljudska prava i razvoj demokracije. S još jedne kave za ženska prava, ovoga puta ispred osječkog željezničkog kolodvora u neposrednoj blizini zgrade policije, zatražili su odgovore na, kako kažu, niz neodgovorenih pitanja. U posljednjih mjesec dana mi jesmo dobili od policije jedan mail, jedan, ne bismo rekli odgovor, jer je tu više nekako njihovo objašnjavanje komunikacije prema javnosti, gdje oni govore kako oni su osjećaju s obitelji, kako je to zaista teška situacija, kako je, znaju da informacije koje su oni davali nisu bile razumljive javnosti. Znači, oni su okolišali oko cijele te priče. Moram spomenuti da je taj mail i taj njihov način komunikacije dobio ljudski oblik. Međutim, tu i dalje nema nikakvih odgovora na pitanja koja mi postavljamo, znači, već 4 mjeseca. I dalje nema odgovora na to što je to sigurnosni metak tko je tu informaciju plasirao u javnost i zašto. Je li netko u policiji odgovarao ili će odgovarati za plasiranje neistinite informacije, te je li povodom toga pokrenuta istraga unutar sustava, kažu iz Udruge za ženska prava. Upozoravaju kako nikakav komentar vezano za slučaj ne dolazi od ministra Davora Božinovića. Ne dolazi nikakav komentar na ovaj femicid koji kao takav, znači ubojstvo žene radi toga što je žena, ulazi u kazneni zakon koji bi trebao sad ovih dana doći pred same saborske zastupnike. Znači, on uopće ne komentira femicid u svojim redovima. Isto tako, u paketu s tim zakonom dolazi i onaj o curenju informacija, gdje nitko ne komentira curenje informacija iz policije i to neistinitih informacija, da sad ne podsjećam, samoubojstvo, sigurnosni metak, čišćenje pištolja i slučajno opaljenje. Znači, nitko ne komentira curenje informacija te vrste. I nama nije jasno da li tu postoje onda dvostruka mjerila, što ono puj pike za nas ne važi. Ministar Božinović je dio, dakle, vladinog aparata, dio od jedne administracije. Niti jednog trenutka ravnateljstvo policije nije dalo, niti se obraća nama kao građanima, a mi građani imamo pravo znati što se događa sa istragom u ovom slučaju. Radi se o policijskom službeniku koji je počinio kazneno djelo i to ima posebnu težinu. Ne znamo što se događa i to je ono što su moje kolegice upravo rekle. Ne samo to, ne zna obitelj. Dovodi nas se u situaciju da smo građani Europske unije koji ne koristimo, mislim, one aparate koji nam stoje na usluzi, jer ljudi to ne znaju, a oni su dužni da nas o tome izvijeste. U udruzi se i dalje nadaju normalnoj komunikaciji s policijom te inzistiraju na odgovorima na pitanja koja će službeno uputiti ministru i policijskoj upravi Osječko-Baranjskoj. Podsjećaju kako je riječ o javnom interesu, a na upit kako komentiraju to što policija ovaj slučaj službeno ne vodi kao ubojstvo, već prouzročenje smrti iz nehaja, odgovaraju kako je riječ o svođenju događaja na razinu osobnoga mišljenja. Baš zato želimo znati što se točno događa, kako bi sve te nekakve poluinformacije, kontradiktorne informacije zapravo se iskristalizirale. Javnost, ali prije svega obitelj ubijene djevojke, mora znati istinu, poručuju iz ove udruge, tvrdeći kako to što ih se okupilo relativno malo na još jednom okupljanju puno toga govori o hrvatskom društvu. To je naprosto slika u Republici Hrvatskoj, to je stanje koje je kod nas. Jednostavno, građani su nezainteresirani, to se njima ne događa, pa se onda ne događa. Ali kada im se dogodi, jer su ljudima utjerali strah u kosti, ljudi se u Republici Hrvatskoj boje. Za sve što ih pokušate dobiti da nešto kažu, ljudi kažu ne bih ja to rekao, ne objašnjavaju razloge, što znači da strah negdje postoji. Jednostavno, mi nismo naučeni kroz 30 godina da imamo pravo kao ljudi znati, jer mi smo porezni obveznici, mi smo građani ove zemlje, mi konačno moramo znati da li smo sigurni ili nismo sigurni.
Jer ako se zločin događa i ako se o tom zločinu ne izvještava ljude, tko nama garantira da neće se sutra nekome od nas to dogoditi? Zato je važno biti ustrajan kako slučaj ne bi bio zataškan kao neki ranije, zaključuju iz ove udruge. U parlamentarnu izbornu godinu Hrvati su ušli i s novim strankama. Najnovija Republika, stranka koju vodi Damir Vanđelić, a koja je već doživjela razlaz sa sada već bivšom potpredsjednicom stranke Vesnom Škare-Ožbolt. U Osijeku su osnovani Osječko-baranjsku podružnicu, a koju će voditi Dominik Mihaljević. Osnovani su prije nešto manje od 2 mjeseca kao 157. aktivna stranka u Hrvatskoj, a sve manje od 10 mandata na predstojećim izborima za Sabor smatrat će velikim porazom. Neće ih, vjeruju, ni pokolebati instant razlaz najzvučnijim političkim imenom stranke Vesnom Škare-Ožbolt, koja je kao potpredsjednica stranku napustila ovoga tjedna, jer, kako je u objavi napisala, ne može ostati u političkom okruženju koje narušava njen integritet. Na osnivačkoj skupštini Osječko-baranjske podružnice Republike, predsjednik stranke Damir Vanđelić upitan je za komentar o razlozima razlaza s bivšom potpredsjednicom. Gospođa Škare-Ožbolt je doprinijela osnivanju stranke, ona je jedan od 15 članova predsjedništva. Ja joj se stvarno zahvaljujem na svemu, ja Vesnu znam skoro 20 godina. Detaljne razloge njezinog odlaska ne znamo, dobili smo ih samo u pisanom obliku. Mi joj želimo sve najbolje i to je to. Iako se u medijima pisalo da je razlog odlaska bivše potpredsjednice koalicija sa splitskim gradonačelnikom Ivicom Puljkom, Vanđelić kaže kako konkretnih dogovora nije bilo. Nemamo otvorene pregovore sa njim, niti je bilo detaljno razgovora ni na predsjedništvu o tome da bi gospodin Puljak bio predmet bilo kakvog sporenja. Mi smo otvorena stranka, razgovaramo sa svim političkim akterima. Ja mislim da nam je jako jasno u ovoj zemlji da političke elite koje su proizlašle iz prošlog sustava nemaju ni sposobnost, a ni ljubav prema ovoj zemlji dovoljnu da nešto naprave. I ideja je da napravimo zajedništvo oporbenih stranaka koje su u stanju napraviti nekakvu promjenu. Mi ljude cijenimo po kvaliteti, ne cijenimo ih po lijevim i desnim ideologijama. Jedino s kime najmlađa hrvatska stranka ne želi i ne može surađivati su ekstremi s obje strane spektra, kaže Vanđelić. Hrvatsku je ocijenio siromašnom državom i nebitnom unutar Europske unije. Nikada teža vremena dolaze i sada nam trebaju najkvalitetniji ljudi, stavio predsjednika stranke. Ja sam u ovo ušao zato što nisam zadovoljan ni onih prvih 33 godine koje proživljavamo u novoj hrvatskoj državi i smatramo da nam treba promjena. Nama nedostaje prerađivačka industrija u svemu, i u poljoprivredi i u šumarstvu itd. Mi kontinuirano proizvodimo trupce koje sirovo izvozimo recimo u Italiju po cijeni 1000 eura kubik i onda uvozimo namještaj po 50.000 eura kubik. To isto radimo s hranom, to isto radimo sa svime. Mi sve rizike koji su predvidivi prenosimo na proizvođače. Ekonomija je tako pitanje broj 1 za Republiku, a pitanje broj 2 kultura ponosa. Da se ne događa da ljudi koji izlaze iz pritvora se slikaju u centru Zagreba par sto metara od Sabora i piju kavu sa svim drugim elitama kao da se ništa nije dogodilo. Mi smo za izgradnju kulturu ponosa i srama. Svako ko radi dobro i u interesu javnog dobra treba biti prepoznat i trebamo se to na neki način honorirati. Za predsjednika Osječko-baranjskog ogranka stranke izabran je Dominik Mihaljević. U nastavku je jedna vijest iz Ministarstva poljoprivrede, a vezano za plasman svježeg mesa iz zaraženog područja afričkom svinjskom kugom na istoku Hrvatske. U Ministarstvu poljoprivrede održan je sastanak s predstavnicima trgovačkih lanaca o plasmanu svježeg svinjskog mesa iz takozvane zone 3, nakon što je u prosincu Hrvatska prezentirala mjere i aktivnosti provedene u svrhu suzbijanja afričke svinjske kuge, kao i ažurirani akcijski plan kojim se daju garancije za mogućnost regionalizacije određenih područja zemlje koja su do sada bila pod rigoroznim mjerama kontrole ove bolesti. Predložene mjere i akcijski plan jednoglasno su podržani od strane Europske komisije i država članica, te su time sva područja u Hrvatskoj koja su bila u zoni zaštite i zoni nadziranja u odnosu na pojavu afričke svinjske kuge u domaćih svinja svrstana u takozvanu zonu 3, koja uz obvezni daljnji nadzor i kontrolu situacije u odnosu na ovu bolest omogućava stavljanje na tržište svježega mesa. Meso iz zone 3 u Hrvatskoj je, kao što je slučaj u drugim članicama Europske unije, posebno označeno. U tom kontekstu ministrica Marija Vučković na sastanku je naglasila kako potrošači mogu biti mirni. Afrička svinjska kuga nije opasna za ljude, a meso koje se stavlja u promet prolazi sve kontrole te ne postoji javnozdravstveni rizik.
Što studirati? Pitanje je koje muči brojne maturante koji se nalaze na jednoj od najvažnijih prekretnica u životu. Kako bi im pomogli u odabiru budućeg zanimanja, Filozofski fakultet u Osijeku ponovno organizira Dane otvorenih vrata. Filozofski fakultet u Osijeku ponovno poziva maturante da ih posjete kako bi iz prve ruke doznali kako se ovdje studira. Dani otvorenih vrata počinju u ponedjeljak i završavaju u četvrtak, a tijekom ta 4 dana predstavit će se svi odsjeci. Želimo im uživo omogućiti kontakt s nastavnicima, s fakultetom, s prostorom, sa studentima i pokazati im ono najneposrednije iskustvo studiranja na našemu fakultetu. Maknuti ih malo iz virtualne stvarnosti, iz digitalnih medija, dovesti ih na fakultet i zapravo im ponuditi nekakvu viziju iskustva studiranja na našem fakultetu. A koji nudi i jednu novinu. Od sljedeće akademske godine će maturanti od 10 dvopredmetnih studija moći birati i kombinirati studije koje god žele. Dakle, i društvene i humanističke, društvene, dakle od 10 dvopredmetnih studija moći će birati kombinacije koje god žele. Do sad su te kombinacije bile fiksirane, a sada smo ušli u slobodne studijske kombinacije, tako da vjerujemo da će to maturantima biti jedan od dodatnih razloga zbog kojih će se potencijalno odlučiti za studiranje na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Trenutačno ovdje studira oko 1400 studenata koji dolaze iz svih dijelova Hrvatske. Uvijek posebno veliko zanimanje vlada za upis na psihologiju, čiji Osijek ponovno priprema zanimljiv program. Biće naravno posjet našem psihologijskom laboratoriju, isprobavanje VR, virtualne realnosti za maturante, te na kraju samo druženje sa studentima u našoj kantini. Zašto studirati na Filozofskom fakultetu? Zašto studirati na Filozofskom fakultetu? Zato što je atmosfera na Filozofskom jednostavno predivna, nastavnici su stručni i ono najvažnije, imaju jedan jako ljudski i topao odnos prema studentima. Detaljan program je moguće pronaći na stranicama fakulteta kao i kontakte za prijavu. Inače, prošlogodišnje prve dane otvorenih vrata posjetilo je oko 150 učenika i nastavnika, što je rezultiralo s 1900 prijava na studijske programe. Sjećanje je mjesec velikih odluka, a najkorisnije odluke trebale bi biti one koje se odnose na naše zdravlje. Na Osječkom prehrambeno-tehnološkom fakultetu tijekom mjeseca razgovara se na stručan način o prehrani, a jedna od tema tiče se detoksikacije nakon blagdanskog pretjerivanja i mitova koji dolaze s tim pojmom. Područje detoksa vrlo je plodno područje za zaraditi novac i stoga treba biti oprezan od koga uzimati savjete, poruka je s okruglog stola na PTF-u. Ako predobro zvuči, onda vrlo vjerojatno je, reći će voditeljica okruglog stola, profesorica Ines Banjari. Kad govorimo primarno o detoksikaciji, uvijek mislimo na jetru, jer je jetra naš glavni organ što se tiče detoksikacije. A zašto baš sjećan? Zato što u 12. mjesecu stvarno, u period recimo 2 tjedna, ste pojeli količinu hrane i to vrlo teške hrane koju ne pojedete možda kroz 3 mjeseca, neko možda čak i dulje. Upravo iz tog razloga je ova tema jako aktualna i doista postoje određene stvari koje vi možete uključiti u svoju svakodnevnu prehranu da ih ni ne osjetite, znači da drastično ne utječu na vaše nekakvo dnevnu rutinu, a da na neki način pomognete svom organizmu da se lakše nosi sa tom hranom silnom koju ste pojeli u tom periodu. Neki od nas su, nažalost, dobili i više kilograma. Više vode, voća, povrća generalni je smjer detoksikacije koji bi trebao odgovarati svima. Uvijek je tu preporuka za to svježe voće i povrće, međutim nemojte zaboraviti da je zima i da u ovom vremenu u stvari ni ne treba forsirati konzumaciju nekakvog svježeg povrća recimo. Možete se osloniti na ukiseljeni kupus, možete se na drugo ukiseljeno povrće, recimo cikla je jako dobra i slično, ali naravno tu onda imate cijeli dijapazon ovih drugih pomoćnih sredstava, to bi bili recimo različiti čajevi, to bi bio med, limun, općenito citrusi. Okrugli stol na kojemu su sudjelovali stručnjaci iz područja nutricionizma ponudio odgovore na konkretna pitanja, a profesorica Banjari istaknula i opasne prakse kod detoksa. Jako, jako često nam se dešava da imamo ljude sa karcinomom i to teškim oblicima karcinoma kojima se savjetuje da uzimaju određene sokove. Mi, nažalost, evo ja sam se s vama ježila kad se sjetim nekih svojih primjera, mi, nažalost, imamo slučaje vrlo teške, ozbiljne bolesti. Ti ljudi umiru u mukama. Znači, nije, ja vam ovo sad ne govorim zato da vas uplašim, ja vam ovo govorim zato da vam stavim nekakvu bubu u uho. Postoji jedna takozvana Breusova dijeta koja se bazira na jednom soku koji morate piti određeni broj dana.
Ja sam imala u prvoj ruci pacijenta, odnosno čovjeka koji je bolovao od karcinoma gušterače, koji je umro u najvećim mukama, upravo iz razloga što je jeo samo to. A mogli su se čuti i savjeti vezani uz zablude kod nadutosti. Važno je istaknuti da nadutost je normalna pojava kod konzumacije određenih namirnica i da flatulencije, odnosno vjetrovi, ja to tako reći, 10 do 20 puta na dan, to je znak zdrave i normalne probave, odnosno prehrane, i zbog toga nije to razlog da se bojite konzumirati namirnice poput mahunarki, brokule, koje u principu su jako dobre za jetru. O hrani će se na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu raspravljati u siječnju još dva puta, i to idućeg petka u 18 sati kada će se održati debata na temu za i protiv redukcijskih dijeta, te na nutricionističkoj radionici za učenike srednjih škola u ponedjeljak 29. siječnja. Fudbal klub Osijek u prvoj domaćoj utakmici ove godine nije uspio ostvariti pobjedu u prvoj ligi, te je protiv ekipe Crnice u sklopu 11. kola odigrao 5-5. Bila je to zanimljiva i neizvjesna utakmica do samoga kraja, sadržajna i s puno golova, a u njoj su mogli uživati najviše gledatelji. Inače, u osječkom fudbalu pušu neki novi vjetrovi, ušao je generalni sponzor i klub se tijekom tjedna pojačao već s 3 igrača. Nakon visokog poraza u Makarskoj od ekipe Novo vrijeme, Osječani su na Zrinjevcu ugostili Crnicu koja je ispod njih na ljestvici i očekivali su u toj utakmici pobjedu. Ipak morali su se na kraju zadovoljiti sa bodom i rezultatom 5-5, jer gosti su imali prigodu i slaviti u Osijeku, pogodili su i gredu u posljednjim sekundama utakmice. Start nije bio dobar za domaće bijelo-plave, autogolom Šalaja te golom Pavića Crnica je povela sa 2-0 već nakon 4 minuta igre, ali se Osijek brzo vraća. Zabijaju Pandurević i auto gol Škugora, zatim i Šalaj postiže gol za 3-2 i prvo vodstvo Osijeka. U nastavku utakmice Va Bank igra sa obje strane, redale su se šanse i golovi, pa i atraktivni potezi. Milosavljević je izjednačio na 3-3, pa je Šalaj dao drugi gol za vodstvo Osijeka od 4-3, a onda golovima Pavića i De Oliveire Crnica dolazi do 5-4. Posebno je impresivan bio peti gol Brazilca, koji je iz voleja s gola na gol prebacio osječkog vrata. Bod je Osijeku u 37. minuti donio Damjanović. Biću iskren i reću da nismo zadovoljni, išli smo na puni pljen, odnosno na sva tri boda, ali kad se zbroji i oduzme cjelokupna utakmica, malo smo na početku utakmice bili nervozni, imali smo taj zaostatak od -2 boda, da bismo se do kraja poluvremena vratili, odnosno i preokrenili rezultat, otišli na odmor sa vodstvom 3-2, drugo poluvreme je bio vidljiv pad i koncentracije i neke splet čudnih okolnosti, gdje smo na kraju morali spašavati na kraju i taj bod, tako kad bi sve zbroj i oduzeo, možemo reći da je podjela bodova bio najzasluženiji rezultat. Čista run and gun utakmica, šanse na jednu na drugu stranu, 5 golova mi, 5 oni. I na kraju, eto, osvojili smo taj bod, što zapravo čak i nije loše, iako naravno žal ostaje za 3, ali evo, pokazali smo karakter, vratili smo se od 2-0 na 3-2, pa smo gubili, ako se ne varam, i 4-3 i 5-4, pa smo se sve nekako vraćali i eto, uspjeli na kraju osvojiti krva bod i nadam se da nam je taj bod neki pothvat za dalje i na njega tako trebamo gledati. Predstavili su se osječkoj publici novi igrači Marin Cesar, zatim Brazilci Vinicius Rodriguez i Gustavo dos Santos, a oni će sigurno u nastavku biti pojačanja. Inače, u klub je konačno ušao i glavni sponzor i to će donijeti puno veće ambicije za osječkog prvoligaša. Sponzori su došli, vjerojatno će uložiti neka sredstva, pojačanja su došla, dobro se uklopili. Na nama je da radimo, da izborimo ostanak, da izborimo play-off i onda od ljeta se dodatno pojačati i nadam se da će Osijek postati jedan prvoligaš koji može ući u borbu sa svakim. To sve lijepo pozdravljam, to je jedan veliki poticaj za nas sve. Naravno da je to sve nova situacija za nas sve u klubu. Stigla su još i 3 igrača, treba će nam još vremena da se svi priviknemo na to sve. Mogu reći da ćemo naporno trenirati, raditi i vjerujem da ćemo kroz sljedeće utakmice biti sve bolji i da ćemo rasti kako bude prvenstvo odmicalo. Osječani igraju već u utorak međukolo u gostima u Puli, a onda već u subotu dolazi Dinamo na Zrinjevac i bit će to prava prigoda da publika ispuni dvoranu kako to čini i u finalnom danu turnira Zimko. Jer doista imat će što zavidjeti, napadački futsal s dosta golova, a isto tako i atraktivne poteze novih Brazilaca i ostalih igrača.
U nastavku pogledajmo kakvo nas vrijeme čeka sutra i početkom novog radnog tjedna u Slavoniji i Baranji u prognozi koju nam je pripremio Kristijan Božarov. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano, vjetar slab, sjeverozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati od minus 10 do minus 6, a najviša dnevna od 2 do 4 Celzijeva stupnja. Nedjelja će u Osijeku i okolici biti sunčana uz slab sjeverozapadni vjetar. Jutro će biti hladno uz temperaturu između minus 10 i minus 7, dok će dnevna biti u plusu od 2 do 4 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti povoljna. U ponedjeljak će biti pretežno sunčano, ujutro ponegdje uz maglu, a prema večeri oblačnije. Vjetar većinom slab, južni smjerova. Jutarnja temperatura od minus 8 do minus 4, a najviša dnevna od 2 do 5 Celzijevih stupnjeva. Utorak donosi djelomično sunčano vrijeme, povremeno će biti više oblaka, ali će ostati uglavnom suho. Puhaće slab vjetar južnih i zapadnih smjerova. Temperatura ujutro od minus 3 do 1, dok će se dnevne vrijednosti kretati između 4 i 7 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. U nastavku možete pogledati našu anketnu rubriku A što vi kažete? Od 20 sati je na rasporedu Ritam grada, a od 21.30 na programu je naša STV Top 20 glazbena ljestvica. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.